Poštovane učenice i učenici, dobrodošli u video lekciju o hrvatskome narodnom preporodu. Lekcija je iz područja nastavnog predmeta hrvatski jezik, a namijenjena je učenicima drugoga razreda srednjih škola. Naslov lekcije je Romantizam u hrvatskoj književnosti, hrvatski narodni preporod i ilirizam, uvod u razdoblje. Cilj obrade teme je usvajanje osnovnih informacija i spoznaja o razdoblju hrvatskog narodnog preporoda, posebno o književnosti toga razdoblja. Način rada pretpostavlja praćanje videa koji se po potrebi može zaustaviti ne bi li se zapisale ili zapamtile predstavljene informacije. Prije početka izlaganja možete se prisjetiti imate li kakvih predodžbi o razdoblju hrvatskog narodnog preporoda. U čemu bi bila važnost toga razdoblja za hrvatsku književnost i kulturu i možete li se sjetiti kojega pisca ili dijela iz toga razdoblja hrvatske književne i kulturne povijesti. Hrvatski narodni preporod središnje je razdoblje u povijesti hrvatske književnosti i kulture, jer su u njemu postavljeni temelji za buđenje i razvoj nacionalne svijesti. Definirani su hrvatski književni jezik i pripadajući pravopis, hrvatski jezik je proglašen za službeni jezik u hrvatskim zemljama, počele su djelovati važne kulturne i političke institucije. Uz tiskare, od kojih neke postoje otprije, otvaraju se ilirske čitaonice, organiziraju kazališta, pokreću se časopisi. Utemeljena je Matica Ilirska, kasnije Matica Hrvatska, a počeo se sastajati i Nacionalni nestaleški sabor na kojemu su mogli sudjelovati svi izabrani zastupnici, a ne samo oni koji su imali politička prava temeljem plemičkih povlastica. Iz hrvatskog narodnog preporoda datiraju i ključni simboli modernog hrvatskog nacionalnog identiteta, hrvatska himna, čiji je izvorni i cjeloviti tekst pjesma Antuna Mihanovića, Hrvatska domovina, kao i hrvatska trobojnica, koja se također javno i službeno zavijorila u tome razdoblju. U prvoj polovini 19. stoljeća, za vrijeme odvijanja hrvatskog narodnog preporoda, Hrvatska nije bila suverena ni jedinstvena država, već je bila u sastavu Habsburške monarhije, a pojedini su njezini dijelovi bili u većoj ili manjoj mjeri podređeni s jedne strane austrijskoj, a s druge ugarskoj, odnosno mađarskoj upravi. Najveću samostalnost i neovisnost imala je Banska Hrvatska, u koju su ulazile tri središnje, hrvatske i tri slavonske županije, koje su bile pod vlašću hrvatskoga bana. Posebnoj mađarskoj upravi bili su podređeni Rijeka i Međimurje, a posebnoj austrijskoj upravi hrvatsko-slavonska vojna krajina, odnosno granica, te Dalmacija. Dijelovi Bosne, koji su u ranijim razdobljima pripadali hrvatskim zemljama, doživljavali su se kao turska Hrvatska. Osim upravno-politički, hrvatske su zemlje bile jezično podijeljene, odnosno u pojedinim se dijelovima govorilo kajkavskim, u pojedinim čakavskim, a u pojedinim štokavskim narječjem. Ta su narječja dotada funkcionirala kao jezici. Od preporoda će se hrvatski književni jezik najviše usmjeravati prema jednoj inačici štokavskoga narječja, dok će kajkavsko i čakavsko narječje biti svedeni na razinu dijalekata. Središte preporodnih zbivanja bio je Zagreb, a uz njega i ostali gradovi susjednih područja i županija Banske Hrvatske i Vojne krajine. Ostala hrvatska područja bit će preporodnim procesima zahvaćena u kasnijim desetljećima 19. stoljeća. Procesi i značajke hrvatskog narodnog preporoda u najvećoj se mjeri preklapaju s procesima i značajkama tipičnima za zapadne književnosti i kulture romantizma. Romantizam je književno-povijesno razdoblje koje je obilježilo zapadne kulture od kraja 18. do otprilike sredine 19. stoljeća, a ponegdje i dulje. Hrvatski narodni preporod ograničava se godinama 1835. i 1848. dok je ilirski pokret razdoblje u okviru hrvatskog narodnog preporoda koje traje od 1836. do 1843. godine. Ilirizam je termin kojim se u hrvatskoj kulturi uvriježilo nazivati specifičnu hrvatsku inačicu romantizma.
Kao početna godina hrvatskog narodnog preporoda uzima se 1835. kada su pokrenute prve hrvatske novine na hrvatskom jeziku. Naslov im je bio Novine Horvatske, a urednik i izdavač bio je vođa hrvatskog narodnog preporoda Ljudevit Gaj. Novine su počele izlaziti na kajkavskom narječju, odnosno jeziku, koji je tada bio uvriježen u Zagrebu. Pismo je bilo latiničko, svojstveno kajkavskom narječju po uzoru na mađarsku grafiju. S se primjerice pisalo kao Z, C kao CZ, I kao Y i sl. Prvi broj novina izašao je 6. siječnja, a na njemu kao datum stoji 6. prosinca, jer je kajkavski naziv za siječanj bio prosinac. Dok su novine Horvatske donosile važne vijesti, ključne ideje hrvatskog narodnog preporoda pronosile su se književnim i drugim tekstovima koji su bili objavljivani u njihovu književnu prilogu, što ga je također uređivao Ljudevit Gaj. Taj prilog počeo izlaziti pod naslovom Danica Horvatska, Slavonska i Dalmatinska na kajkavskom narječju, no s vremenom je, kao i novine, prešao na štokavštinu. U Danici je već 1835. ali i kasnije objavljen niz važnih preporodnih tekstova. Između ostalih i Gajev članak Pravopis, koji je prerađena inačica njegove kratke osnove horvatsko-slavenskog pravopisanja, objavljene 1830. godine u Budimu. U tome je tekstu Gaj postavio temelje suvremene hrvatske, ali i slovenske grafije. U Daničinu 10. broju iz 1835. godine objavljena je i Mihanovićeva Horvatska domovina, i to po pravilima Gajeve grafije. Za početnu godinu Ilirskog pokreta uzima se 1836. kada su novine i Danica počele izlaziti pod ilirskim imenom. Te godine u Danici je objavljena osnova slovnice slavijanske narječja Ilirskoga Vjekoslava Babukića, što je prva opće hrvatska gramatika. Ime Ilirski, koje se u to vrijeme počinje upotrebljavati kao glavna oznaka preporodnog pokreta, izvedeno je iz imena skupine antičkih plemena, Ilira, koji su nastavali područja Balkanskog poluotoka, što su ih kasnije naselili južni Slaveni. Stoga se, premda za to nije bilo dokaza, vjerovalo da su Iliri preci južnih Slavena. Važno je naglasiti da hrvatski narodni preporod nije izmislio ovakvo tumačenje ilirskog imena, nego se ono u hrvatskoj kulturi, ali i u široj evropskoj kulturi, koristilo i ranije, sa značenjima koja su pretpostavljala ili hrvatski, ili južnoslavenski, ili slavenski jezik ili narod. U hrvatskom se narodnom preporodu, kao i u ranijoj hrvatskoj tradiciji, naziv ilirski poistovjećivao s nazivom južnoslavenski, ali i hrvatski, te su se uz pomoć njega nadilazili regionalni hrvatski nazivi, horvatski, slavonski i dalmatinski. Ilirski jezik, koji se u preporodu počeo izgrađivati kao književni hrvatski jezik, imao je težište na štokavskom narječju, ali nije bio zatvoren ni za jezične osobitosti drugih dvaju hrvatskih narječja. Razlog zbog kojega je težište hrvatskog jezika stavljeno na štokavštinu počivao je u tri činjenice. Prvo, to je narječje bilo najraširenije među južnim Slavenima. Drugo, njime je napisan velik broj vrijednih dijela starijih razdoblja hrvatske književnosti, poglavito dubrovačka književnost. I treće, štokavsko narječje i štokavska usmena književnost bili su poznati i cijenjeni u romantičarskim evropskim kulturama, pa je tako primjerice Johann Wolfgang von Goethe preveo poznatu pjesmu Asanaginica, koja je potom objavljena u zbirci Johana Gottfrieda Herdera Narodne pjesme 1778. godine. Godina kojom se označuje kraj ilirskog pokreta je 1843. kada je austrijski car zabranio uporabu ilirskog imena u hrvatskim zemljama zbog straha da preporoditelji, promovirajući kulturno jedinstvo južnih Slavena, ne smjeraju i na njihovo političko objedinjavanje, što bi ugrozilo stabilnost Habsburške monarhije. Godina koja označava početak kraja hrvatskog narodnog preporoda bila je 1848. kada je dosegnut vrhunac, ali je najavljen i slom preporodnih tijenja.
Godinu dana prije Hrvatski je sabor za službeni jezik u Hrvatskoj proglasio hrvatski umjesto dotadašnjega latinskog. 1848. godine zasjedao je prvi hrvatski nestaleški sabor. Ban Josip Jelačić je ukinuo kmetstvo i ušao u rat s Mađarima, prekinuvši državno-pravne odnose Hrvatske s Ugarskom. No sljedeće 1849. godine u monarhiji su ugušene revolucije, u čemu su sudjelovale i čete bana Jelačića, ograničene su političke i javne slobode, a prestala je izlaziti i Danica. Romantičarske značajke hrvatske književnosti nadživjele su razdoblje hrvatskog narodnog preporoda i zamjetne su do početka takozvanog Šemjojinog doba ili protorealizma 1865. godine, ali i kasnije do Šemjojine smrti, pa i nakon nje, pogotovo u žanru povijesnog romana. Tijekom razdoblja hrvatskog narodnog preporoda od romantičarskih su značajki najočitije bile težnja prema nacionalnoj identifikaciji, veličanje usmene književnosti te širenje ideja i ideala moderne građanske kulture. S druge strane, često se ističu i razlike između kulture i književnosti hrvatskog narodnog preporoda te takozvanih tipičnih zapadnoevropskih romantizama. Među njima najvažnije je to da je hrvatski romantizam bio okupiran domoljubnim temama, dok su tipični romantizmi bili buntovni prema društvenim sustavima. Hrvatski romantizam je naglašavao kolektivne preokupacije, a tipični romantizmi u središtu imaju pojedince i njihova subjektivna stanja. U hrvatskom romantizmu prevladavaju optimistične ideje nacionalnog oslobođenja, pa su česti motivi svjetla, zvijezde, zore i dana, dok kod takozvanih tipičnih romantičara prevladavaju pesimistična raspoloženja i noćne atmosfere. Vezano za naglašavanje motiva svjetla, značajno je da osim Danice, čije ime referira na zvijezdu, u preporodu izlaze još dvije periodičke publikacije čija je imena moguće čitati u istome ključu – Iskra i Zora dalmatinska. Dok tipične romantičarske književnosti prekidaju s obilježima prethodnih književno-povijesnih pravaca, klasicizma i prosvjetiteljstva, književnost hrvatskog narodnog preporoda ih uključuje u sebe. U razdoblju hrvatskog narodnog preporoda u Hrvatskoj su se književnosti realizirala sva tri roda – poezija, proza i drama. Najčešće su se pisale lirske pjesme, najviše s domoljubnim, a potom i ljubavnim temama. Od važnijih lirskih pjesnika i pjesama valja spomenuti Ljudevita Gaja, autora najpoznatije preporodne budnice Horvatov sloga Izjedinjenje, kasnije poznatije po prvome stihu Još Horvatska ni propala. Ljudevita Farkaša Vukotinovića, autora poznate Davorije Nek se hrusti šaka mala, Antuna Mihanovića, autora pjesme Horvatska domovina, koja je izvorni tekst hrvatske državne himne Lijepa naša domovino, te dva najpriznatija preporodna pjesnika, Stanka Vraza i Petra Preradovića. Najpoznatija Vrazova zbirka ljubavno je domoljubni kanconijer Đulabije, a prva u nizu Preradovićevih zbirki također je ljubavno domoljubnog karaktera i nosi naslov Prvenci. Za Vraza se može spomenuti i to da je bio jedan od urednika preporodnog časopisa Kolo. Lirski žanrovi specifični za hrvatski narodni preporod jesu budnice koje potiču, odnosno bude narodno nacionalno osvještavanje, davorije koje su dobile naziv prema imenu slavenskog boga rata Davoru te im je tema ratna i domoljubne himne koje u svečanom tonu veličaju domovinu. U hrvatskoj preporodnoj književnosti napisana su i dva spjeva koji se uspoređuju sa sličnim romantičarskim djelima u drugim evropskim književnostima, na primjer s Byronovim ili Puškinovim spjevovima. Prvoga od njih napisao je Dimitrija Demeter, tematizira borbu Hrvata s Tatarima 1242. godine i nosi naslov Grobničko polje prema mjestu na kojemu se odigrala glavna bitka. Drugi je poznati hrvatski spjev Ivana Mažuranića, Smrt Smailage Čengića, koji sjedinjujući utjecaje usmene epike i Kundulića, tematizira borbu Crnogoraca s Turcima te se drži središnjim preporodnim tekstom.
U proznome žanru okušala se najpoznatija spisateljica hrvatske preporodne književnosti, Dragojla Jarnević, koja je u preporodnom razdoblju objavila zbirku pripovjedaka domorodne povijesti. Osobito popularni tekstovi u romantičarskim književnostima bili su putopisi, a u Hrvatskoj su preporodne književnosti napisana dva iznimno uspjela primjera toga žanra. Pogled u Bosnu Matije Mažuranića i Puto sitnice u kojima Antun Nemčić opisuje svoj put u Italiju. U hrvatskome su narodnom preporodu postavljeni i temelji hrvatske kazališne kulture, pa se pišu i reprezentativni dramski žanrovi. Ivan Kukuljević-Sakcinski, autor je povijesne drame Juran i Sofija ili Turci kod Siska, koja je prva štokavska drama moderne hrvatske književnosti. Brigu oko preporodnog kazališta preuzeo je Dimitrija Demeter, autor povijesne tragedije Teuta s temom iz mitske ilirsko-rimske prošlosti. Demeter je i autor dvaju libreta po kojima će Vatroslav Lisinski skladati prve hrvatske opere, Ljubav i zloba i Porin. U preporodnom razdoblju nastaje i prva komedija moderne hrvatske književnosti. Tema joj je suvremena i bavi se sukobima ilirske i takozvane mađaronske stranke. Hrvatski narodni preporod ključno je razdoblje hrvatske književnosti i kulture kojemu su se oblikovali temelji modernog nacionalnog jezika, književnosti i identiteta, u čemu su, gravitirajući prema Zagrebu, sudjelovali predstavnici različitih hrvatskih regija te različitih slojeva hrvatskog društva i tradicionalnog plemstva i takozvanog mladog građanstva. Simbolički je to prikazano na poznatoj litografiji Muževi ilirske dobe, na kojoj su predočeni istaknuti predstavnici preporodnog pokreta, a u središtu su im grof Janko Drašković kao predstavnik hrvatskog plemstva i Ljudevit Gaj kao predstavnik mladoga građanstva. Preporodna je kultura računala i na sudioništvo žena, pa, premda se litografija zove Muževi ilirske dobe, na njoj nalazimo i dvije važne sudionice preporodnog pokreta, spisateljicu Dragojlu Jarnević i primadonu Sidoniju Rubido Erdedi, koja se proslavila pjevanjem preporodnih budnica i opera. Glavni uzori preporodne književnosti bili su prvo usmena književnost, poglavito štokavska, koja se doživljavala kao kulturna poveznica južnih Slavena. Drugo, renesansna i barokna književnost južne Hrvatske, posebice Dubrovnika, preko koje je hrvatska književnost bila povezana s evropskim književnostima zapadnog kruga. I treće, evropski romantičarski pisci poput Schillera, Byrona, Puškina ili drugih. Najveće značenje hrvatske preporodne kulture u tome je što je povezala različite hrvatske regije i njihova narječja, kao i hrvatsku tradiciju s njezinom suvremenošću. Simboliku takvoga značenja preporoda sintetizirao je na svečanome zastoru Hrvatskog narodnog kazališta 1895. godine hrvatski slikar Vlaho Bukovac. Na toj su slici prikazani preporoditelji kako slave hrvatskoga, odnosno dubrovačkog baroknog pisca Ivana Gundulića, koji sjedi na prijestolju, a u pozadini se vide obrisi Dubrovnika kao prijestolnice starije hrvatske književnosti i kulture, te Zagreba kao glavnog grada moderne hrvatske nacije. Za kraj, na ovome ćete slajdu pronaći prijedloge aktivnosti kojima možete proširiti svoje poznavanje preporodne književnosti i kulture. Od uputnica na tragove te kulture u našoj suvremenosti do linkova na kojima možete poslušati preporodne budnice ili prvu hrvatsku operu ili pak pogledati film s radnjom smještenom u preporodno razdoblje.